Jesenski upisni rok u Hrvatskoj obilježio je podatak da je čak 6.500 slobodnih mjesta. Mnogi ističu, dokaz je to da veliki broj škola i dalje nudi zanimanja za koja nema interesa. Najbolji primjer da su srednje škole u Brodsko-posavskoj županiji uvele nova zanimanja i rekonstrukciju postojećih dovoljno atraktivnih za popunjavanje već u prvom krugu, govori podatak da je za drugi jesenski rok ostalo tek 78 slobodnih mjesta, najmanje od svih županija. Primjerice, u susjednoj Vukovarsko-srijemskoj na raspolaganju za jesenski rok je više od 500 mjesta, dok je rekorder Zagreb s više od 1300. Dobar odabir zanimanja i školski rejting pokazuju tako neke slavonsko-brodske škole poput Matija Antuna Reljkovića, koji je sva 224 mjesta popunio u prvom krugu. Odlične rezultate bilježi i tehnička škola. Tehnička škola nema drugi upisni rok. Mi smo u prvom upisnom roku upisali u 7 zanimanja, 182 učenika. U tijeku je drugi rok popravnog ispita i nešto naših učenika, oko 15-ak prvog razreda, ide na popravak. Nadamo se da će uspješno položiti svoj ispit i da u onom dijelu upisa, ponovnog upisa u tehničku školu neće biti. Najviše slobodnih mjesta ostalo je u industrijsko-obrtničkoj školi u Slavonskom Brodu, 21 u redovnim i 4 u pomoćnim zanimanjima. Montero-obrađivač vezane informacije, to je industrijski bravar, tu imamo 5 mjesta, autolimar 3, autolakirer 3, telekomunikacijski monter 4, obrađivač odvajanja materijala, to je zapravo glodač koji je vezan isto za CNC, imamo 2 mjesta i imamo jedno mjesto CNC operater. No nije riječ o neatraktivnim zanimanjima, čak suprotno, s većinom od njih radnih mjesta ima u Hrvatskoj, čak i više u zemljama Europske unije. Uglavnom su to sva zanimanja, pogotovo monterba žive s vezanom informacijom, to su ovi bravari, dakle montažerska zanimanja koja se traže na kod nas, a pogotovo u Europi. I u tehničkoj školi radili su na modifikaciji velikog broja obrazovnih programa. Sadržaj programa smo toliko suvremenili novim tehnologijama da je zapravo ono što se na kraju četvrte godine kao ishod i kompetenciju našeg učenika je najbolji pokazatelj upis na fakultet. Preko 80% naših učenika upiše fakultet. Važnost dobro odabranog zanimanja, prekvalifikacije ili stjecanja dodatnog znanja prepoznali su i polaznici stručnog osposobljavanja bez zasnivanja radnog odnosa za zanimanje bravar cijevar. U 240 sati teorije i prakse stječu osnovna znanja potrebna za tržište rada. Svake godine u prosjeku obrazujemo oko 35 do 40 bravara cijevara i koliko imamo informacija sa Hrvatskog zavoda za zapošljavanje, zapošljivost je vrlo visoka, do 93%. Odabrao sam zašto sam želio raditi kao cijevar, da završim školu što prije, da mogu otići početi raditi. Nadam se brzom zaposlenju, vidim svoju perspektivu ne samo u radu Hrvatske, nego i van Hrvatske. Upravo na rad izvan Hrvatske računa većina ovih ljudi, jer dobar majstor u svojoj struci cijeni se svugdje, no u Europi se i dobro plaća.